Dakle, znate sve, danas vijeće donosi odluku, dok ju ne donese nećemo davati sigurno nikakve izjave, niti vršiti pritisak na vijeće. Kad bude odluka koja će danas biti donesena, sve ćemo komunicirati partnerima i na van. Vjerujem da će to... A ne mogu ništa reći prije nego velim. Bilo bi stvarno nitko, ja mislim, od nas neće davati osobne stavove. A na koncu konca je, tek će se rasprava velika i odviti. Tako. Krešo Macek je rekao nedavno da analitičar i novinar iz Hrvatske je rekao da je Sandri Benčić da ima najveću karizmu u pitanju oporbenih kandidata za eventualne napade Andreja Plenkovića. Što vi mislite o tome? A što mislite da ću vam ja reći? Ja mislim da je Sandra Benčić fantastična političarka. Da fantastično komunicira, da ima strast, da ima znanje, a o tome ko i kako bi trebao biti kandidat za premijera, o tome više sutra. Hvala. Hvala.